gospodo, poštovani kolegice i kolege. Nakon monografije o Hrvatskom kulturnom društvu Napredak u periodu od njegova osnivanja do kraja Prvog svjetskog rata objavljena 2002. godine u izdanju Instituta za istoriju u Sarajevu, ova nova knjiga profesora doktora Tomislava Išeka govori o napretku između dva svjetska rata i njegovoj ulozi u društvenom životu Hrvata Bosne i Hercegovine, te nudi u 6 poglavlja i na 580 stranica obilje tema o djelovanju napretkovaca, ali i o političkim, društvenim, ekonomskim i kulturnim uvjetima života u vrijeme konstituiranja prve Jugoslavije, zatim tijekom 6. januarske diktature i u vrijeme pred drugi svjetski rat. Za funkcioniranje onovremeni nacionalnih, kulturnih, prosvjetnih društava, pa tako i napretka, bila je vrlo bitna organizacijska struktura, pa nas autor detaljno upoznaje sa pravilima, predsjednicima društava, središnjom upravom, poslovodnim odborom, radom podružnica i povjerenstava, strukturom članstva i radom godišnjih skupština, na kojima su se sumirali rezultati i pravili planovi za buduće djelovanje. Slično Gajretu i prosvjeti, središnja uloga napretka bila je školovanje, odnosno stipendiranje i pomaganje učenika i njihov smještaj u đačke domove, u čiju izgradnju su napretkovci ulagali veliki trud, vrijeme i novac. Autor je analizirao cijeli proces, od ideja za izgradnju doma do finaliziranja projekta za svaki đački dom ili konvikt pojedinačno. U monografiji možemo pročitati kako je Napredak bio ponosan na svoju izdavačku djelatnost, od izdavanja godišnjih kalendara, periodičnih glasiva, Napretkovi edicija do posebnih izdanja, među kojima je najveći izdavački poduhvat bio Povijest Bosne i Hercegovine. Distribucijom ovih izdanja, pogotovo godišnjaka, odnosno godišnjih kalendara, koji se tiskao u velikom tiražu, Napredak je nastao doći barem do dijela financijskih sredstava za svoju primarnu djelatnost, a to je bilo stipendiranje i pomaganje mladih ljudi unutar Hrvatske nacionalne zajednice. Širenje pismenosti i obrazovanje stanovništva bilo je značajna Napretkova zadaća, te je u tom pravcu organizirao tečajeve za seljake, tečajeve za opismenjavanje i počeo je u velikom broju organizirati knjižnice, kako one u malim mjestima gdje su podružnice, doputujući ih od mjesta do mjesta, i one centralne knjižnice u Sarajevu. Obilježavanje značajnih datuma, među najznačajniji su bili Napretkov dan, poznatiji kao godišnja zabava društva, zatim dan Zrinskog i Frankopana, prosvjetitelja Svetog Čirila i Metoda i nekih drugih čija obilježavanja su osim nacionalnog, kulturnog i društvenog značaja bila i prigoda da se skupe određena sredstva opet za pomoć đacima, šegrtima i visokoškolcima. Do Drugog svjetskog rata Napredak je utemeljio značajne ustanove, kao na primjer statistički odsjek, kulturno-historijsku zbirku s ciljem prikupljanja i obrade historijske građe, zatim značajnu glazbenu djelatnost i predstavljenu Napretkovom hrvatskom glazbom i na poseban način Napretkovom filharmonijom, koja je obogatila glazbenu scenu Sarajeva i Bosne i Hercegovine, a podsticani su i srednjoškolski, omladinski, mješoviti pjevački zbarovi koji su imali svoju vjernu publiku. Za široko postavljenu Napretkovu djelatnost bila su potrebna značajna financijska sredstva, a njihovom stjecanju autor je posvetio posebno poglavlje u kojemu je predstavio osnivanje i rad Napretkove banke, zadruge za osiguranje, štednju i privredu, ali i prodajem brojnih artikala pod logom Napretka, kao na primjer cigaret, papira, šibica, sapuna, svijeća, konca, laštila za cipale, razglednica, čestitki i sličnog. Na osnovi financijskih izvještaja autor posebno naglašava da je najveći dio sredstava za gradnju i stipendiranje prikupljeno dobrovoljnim prilozima običnih rodoljuba, što na prvi pogled začuđuje s obzirom na teško vrijeme rata, poraća i siromaštva, pa su se iz tih prikupljenih sredstava otplaćivali čak i podignuti zajmovi. Vodstvo Napretka često je zahvaljivalo i dalje posticalo na davanje dobrovoljnih novčanih priloga na sljedeći način, citat:
krasnim odzivom našeg naroda, što je bila i slika uzornog rodoljuba i požrtvovanosti, kraj navoda. Autor je plastično opisao odnose unutar napretka, sučeljavanja unutar središnjica i središnjice prema podružnicama, pogotovo onim velikim u Mostaru, Banjoj Luci i Tuzli, ali isto tako odnose sa drugim nacionalnim društvima i drugim hrvatskim udrugama, sa tim redovničkim zajednicama, kao i sa Katoličkom crkvom koja je snažno podupirala napretkovu djelatnost. I na kraju ono što me posebno dovinulo u ovoj knjizi jeste način kako je autor prezentirao problematiku. Dok je čitate, imate dojam da radnja se odvija pred vašim očima kao dokumentarni film. Ogroman broj podataka koji je iscrpljen iz velikog broja arhivske građe uspješno je prezentirao kombiniranjem kronološkog i problemskog pristupa, odnosno autor je približio vrijeme, prostor, političke, društvene i ekonomske okolnosti u kojima je napredak djelovao, te ova knjiga predstavlja značajan doprinos historiografiji u Bosni i Hercegovini. Uz čestitke autoru za ovu knjigu samo moramo zamolite autora da nam završi povijest napretka ovo do 49. od početka Drugog svjetskog rata. Hvala vam. Hvala kolegice Kac. Dragom naših komšija, Jevreji u Bosni i Hercegovini i Holokaust, autora Anisije Hasan